Priča počinje sa Adamom i Evom, koji su poslušali đavolji umjesto Božji glas. Bili su neposlušni i čovjekov savršeni odnos sa Bogom je bio razrušen. Oni su prvi koji su iskusili grijeh i smrt koju on donosi. Pokušali su da se sakriju lišćem kako bi pokrili svoju sramotu. Ali Bog nije bio zadovoljan time. Umjesto toga, on ih je pokrio životinjskom kožom. Sam Bog je žrtvovao prvu životinju kako bi pokrio njihovu sramotu. Adam i Eva su imali dvoje djece, Kaina i Abela. Kain je Bogu ponudio žrtvu od usjeva, dok je Abel ponudio životinjsku žrtvu. Žrtvu u krvi. Bog je prihvatio Abelovu žrtvu, ali ne i Kainovu. Zašto? Jer grijeh zahtjeva smrt, odvajanost od Boga i mora biti plaćen životom. U svojoj ljubomori Kain je ubio Abela i time poveo čovječanstvo mračnim putem. Stotine godina kasnije stvari su postale tako loše da je Bog rekao da ne postoji niko koji zaslužuje da živi. Osim Noe i njegove familije. Bog mu je rekao da sagradi veliki brod i da, dok ga gradi, širi ovu poruku. Dolazi sud za grijeh i postoji samo jedan način da se on izbjegne i primi milost od Boga. Arka. Ljudi su se smijali i rugali Noe sve dok... Kiša nije počela da palja i voda šiknula iz dubine. A ljudi nisu bili pripremljeni. Poplava je ubila svaku osobu i životinju i svijet je propao radi svog grijeha. Samo su Noa, njegova familija i životinje koje Bog doveo u arku bili spašeni. Zatim se pojavio Abraham, otac vjere. Bog mu je rekao da uzme svog sina i žrtvuje ga na planini. Abraham je uznemirilo ova zapovijest, ali je poslušao Boga. Dokazao je svoju vjeru djelom i poveo sina na planinu Morija. Ali kad je digao ruku na sina, Boga je zaustavio. Obezbijedio je životinju umjesto njegovog sina. Životinja je odkupila. Zamijenila. Otplatila njegovog sina. Krv za krv, život za život. Nakon 400 godina Bog je poslao Mojsija da izvede izraelski narod iz Egipta. Faraonu se ovo nije svidjelo, tako da je Bog poslao 10 pošasti kao kaznu. Kao zadnju pošast, Bog je poslao anđela smrti da ubije prvenca svakog doma. Osim... ljudima je bilo zapovjeđeno da žrtvuju janje. I stave njegovu krv na dovratnike vrata kuće. Ako bi anđel vidio krv, znao bi da su djeca koja su unutra otkupljena žrtvom. I Židovima i Egipćanima, robovima i slobodnima, djeca bi bila spašena ako bi poslušali Božju zapovijed. A ako ne? Tu noć se dogodilo baš kako je Mojsije prorokovao. I čulo se veliko naricanje u svakoj kući u Egiptu koja je odbila Božju milost preko žrtve. Kasnije Mojsije je narodu dao Toru u kojoj Bog daje obrede koji će pokriti grijehe ljudi. Trebalo je donijeti životinjsku žrtvu svećeniku. Položiti joj ruke na glavu, što je simbolizovalo grijeh, i sramota bi se prenijela na životinju. Tada bi se životinja žrtvovala. Njena krv je prolivena, a grijeh osobe je bio pokriven. Kralj David i proroci su slijedili Toru koju je dao Mojsije. Ali su se oni pitali, može li zaista krv životinja pokriti grijehe ljudi? Ili su to znakovi i simboli koji ukazuju na budućnost? David je prorokovao o dolazećem, o kralju, Mesi. Njegovom potomku koji će kraljevati i vladati u sile. A ipak biti ponizan čovjek sa saosjećanim srcem. Ovaj Mesija će biti bezgrešan, savršen, bez mane, nedužan. On će patiti i umrijeti i biti dostojna žrtva. On će postati ta velika žrtva.
Isus je rođen u štali jer nigdje nije bilo mjesta za njega. Rođen od djevice. Rođen neokaljan. Kraljevski, ali siromašan, potomak kralja Davida. Siromašni pastiri i bogati mudraci sa istoka su došli da daju čast djetetu. I posljedoče da je on zaista onaj koji treba da dođe, Mesija kojeg je pismo obećalo. Isus je propovijedao ljubav, istinu, mir i poniznost. Bio je ponizni tesar, ali odličan filozof. Uvrijedio je religiozne licemjere koji su više marili za obrede nego za Boga koji ljubi. Ali su ga voljeli siromašni, ponizni, oni koji se kaju, grešnici. Iscijelio je gluve, slijepe, nakažene i opsjednute demonima. Čak i uskrsnuo mrtvog čovjeka u život. Čovjek bez doma, putujući učitelj. Revolucionar koji poziva one koji ljube Boga da žive u punini. Isus je čak nazivao Boga svojim ocem i pokazao čovječanstvu da sve mogući voli kao tata. Bog je želio da se poveže sa ljudima kao sa svojom djecom. Ali je postao problem. Bili su još uvijek grešni. A Bog je svet. Čovjekov grijeh, počevši sa Adamom, je odvojio ljude od njihovog Boga. Mesija je znao što treba da radi kako bi ih vratio njemu. Ivan Krstitelj je prorokovao Isusu govoreći: Gle, janje Božije koje odnosi grijehe svijeta. Isus je bio Mesija. Izabrani. Izabran da postane velika žrtva. Kao onaj koji nije se griješio. Koji je svet. Čist. Savršen. I dostojan da plati cijenu za grijeh. Nedužni u zamjenu za krive. Sveti u zamjenu za grešne ljude. Učinio je to radi svog oca, da plati cijenu za grijeh čovječanstva. Da ga oslobodi od robovanja grijehu. I da mu obnovi ono što je Adam izgubio. Savršen odnos s Bogom. Isus je umro na križu, ne od Židova, niti od Rimljana. Nego od Božje ruke. Ruke svog oca. Bog je žrtvovao Isusa da ispuni ono što su proroci pisali. Da će on postati janje Božije koje uzima grijehe svijeta. Tvoje i moje. Ali nije se tu zaustavio. 3 dana kasnije Bog je uskrsnuo Isusa, Mesiju iz mrtvih, kao obećanje onima koji vjeruju u njega. Da će i oni uskrsnuti u vječni život. Nakon toga, Isus je obećao svojim učenicima da će se ponovo vratiti. Ali ovaj put kao sudija i kralj. Mesija je Božji dar čovječanstvu. Da ono ne bi umrlo u svojim grijesima i bilo odvojeno od Boga. Nego da bi primajući Isusovu žrtvu moglo da bude obnovljeno i vraćeno u savršen odnos s njim. Ali kao što je slučaj sa svakim darom, nije naš, dok ga ne uzmemo.